obitelji. Šantić nema sreće ni s lijepom Hodžinom kćerkom Eminom, kojoj posvećuje pjesmu punu ljubavne čežnje, koja je danas jedna od najpoznatijih sevdalinki. Šantićevom Eminom završavamo prvi dio priče o Mostaru. U drugom dijelu govorit ćemo o razvoju grada u vrijeme Austro-Ugarske i dviju Jugoslavija. Otkriti čime je to Mujaga Komadina zadužio Mostar da su mu odlučili skoro 100 godina nakon njegove smrti podići spomenik. Otkrićemo vam i kako je nastao Park Nobelovaca, spomenik Bruce Leeu. I pitali smo se, imamo li mi nekog našeg heroja? Neko je od nas rekao, pa imamo Bruce Leea, pošto je to bilo ono vrijeme poslije rata. Saznaćete i zašto Mostar rađa vrsne slikare. Ja mislim da je to sve u vodi. Voda hercegovačka je zdrava. Roditelji su nam bili zdravi, nisu znali šta su prezervativi, pravili su djecu i pravili je smeranku. I pravili je na umjetnički način. Zašto je Mostar nepresušna slikarska inspiracija? Nasikao sam sve od kraljice Katarine, koja je rođena u Blagaj, pa do lijepe Emine. Govorit ćemo i o mostarskim sportskim legendama, obnovi i uređenju Mostara i stremljenju grada da postane još ljepši i turistima privlačniji. Reći ću samo da mi smo pripremili sve preduvjete za akvapark na domak Mostara, da smo pripremili uvjete za golf terene. Gledajte nastavak priče o Mostaru u isto vrijeme za tjedan dana na TV1.